Ja sam Ivana Kušalj i dolazim iz Molunta i predstavljat ću Molunat. Najzaslužniji za moju prijavu su prijatelji. Jedan od njih je iz organizacije i na njegov nagovor i njegove cure sam se odlučila prijaviti. U mom mjestu još ne znaju da sam se prijavila i to će im biti skroz okej, kad saznaju, jeli? Kad bi trebala otpjeva duet sa jednim od prošlih natjecatelja, to bi definitivno bio Ivo Cvjetković iz Molunta zbog pa njegovog karaktera, ono, zabavanje, ples. Mislim, znamo se cijeli život. Gdje smo mi na svadbi, tu je ono, na pozornici smo uglavnom. Previše filmova bi opisalo moj život da bi ja sad stigla nabrajat, ali uglavnom romantične komedije. Najdraža konavoska riječ kao buntovnici mi je prekorit. Sa naglaskom, prekorit. Pratite nas, gledajte i navijajte za nas.